20 godina u više od 25 zemalja svijeta ovaj tjedan obilježava se kao Međunarodni tjedan braka. Kroz razne aktivnosti i događanja promovira se ulaganje u brak. U Hrvatskoj se obilježava drugu godinu zaredom. 33 godine braka, 2 djece. Odluka o sklapanju braka bila je kažu laka, bez imalo dvojbi i razmišljanja o tome što ih u životu čeka. I nikada nisu požalili. Vito i Jadranka upoznali su se u srednjoj školi. To što je bio snažan i što je onak djelovao jako zaštitnički. I to mi se kod njega jako sviđalo. Mene je privukla ta različitost u stvari i ta njezina, ja sam miran, a ona je više živahna i ta njezina vrckavost, živahnost me jako privukla. I obično se te različitosti upotpunjuju i tak nam je u stvari cijeli život. Kornel i Sara zakoračili su u 20. U braku su 7 mjeseci. Nakon 2 godine veze na daljinu shvatili su da su suđeni jedno drugom. To je bila godina kad sam ja trebao krenuti na fakultet u drugoj državi. Ona već godinu dana studira u Zagrebu, isto van svog mjesta gdje si odrasla, pa onda je to bilo sve onak, ok, još 2 dana kampa, možemo biti zajedno, ali nakon toga kad se idući put vidimo idući godin na kampu ili što. I znali smo da ako čekamo onaj pravi trenutak da on vjerojatno jako dugo neće doći, jer dok bi mi završili fakultet, stažirali oboje, bilo bi 5, 6, 7 godina već da hodamo i jednostavno su smatrali da je to predugo i da nam je prenaporno biti cura i dečko toliko dugo i znali smo da ako napravimo taj korak vjere da nekako vjerovali smo da će nam se sve posložiti, pa eto. I je. Hrvati se sve češće rastaju, a parovi sve rijeđe odlučuju ozakoniti svoju vezu, kažu u udruzi Fokus. To je i jedan od razloga zašto su pokrenuli inicijativu Tjedan braka u Hrvatskoj. Pa inicijativa Tjedan braka je započela u Velikoj Britaniji 1997. godine i udruga Fokus se odlučila priključiti toj inicijativi zato što nam se jako svidio nam se taj proaktivni pristup u tome da potaknemo bračne parove da na vrijeme ulažu u svoj brak, da ne čekaju dok bude kasno, nego da nešto poduzmu dok još mogu. Vito i Jadranka kažu kako ih nakon toliko godina uspona i padova vežu lijepe uspomene. Najvažnija je tolerancija i prihvaćanje jedno drugoga sa svim manama. Dugo to nismo razumjeli i imali smo s tim problema, ali danas to razumijemo. Znači, prihvaćamo se onaki kakvi jesmo.